Spor zbog ćirilice na nadgrobnoj ploči u Zadarskom zaleđu. Komunalno poduzeće sada traži da se ukloni u roku od 15 dana, a obitelj pokojnika to odbija učiniti. Jedna jedina grobnica danima je tema u mjestu Poljica u općini Vrsi. Treba je ukloniti jer je na ćirilici. Nalog je općinskog komunalnog poduzeća koje upravlja grobljem. Službeno pismo u Republici Hrvatskoj je latinica, a neko drugo pismo javno može koristiti samo manjina koja čini 30% stanovništva, što ovdje nije slučaj, poručuju iz Vrsi infrastrukture. To je za mene nepoštivanje Republike Hrvatske, koja je praktički njegova domovina. Jer prije svega otići dati svim portalima u Srbiji taj naš dopis, a ne doći se očitovati ovdje kod nas, da vidimo da probamo riješiti taj dopis i taj problem. Apsolutno smatram da je cilj provokacija. Do 80. godina prošlog stoljeća katolici i pravoslavci su se pokapali u odvojenim dijelovima starog groblja, a od kada je napravljeno novo groblje, podjela više nije bilo, groblje je zajedničko. U susjednom Zadru ćirilični spomenici su u pravoslavnom dijelu groblja i obitelji pokojnika ih redovito obnavljaju na ćirilici, a tako traže i konzervatori. U osnovnom dijelu groblja, evo, za sada nismo imali nikada nikakvih upita i evo. Što da ih dobijete, kako biste reagirali? Pa o tome se uvijek može razgovarati. Pokojnikova supruga poručila je da spomenik u Poljicima ne želi ukloniti. Kako neslužbeno doznajemo, zbog poteza komunalne tvrtke obitelji se ispričao načelnik općine. Ni on, ni direktor poduzeća koji potpisuje dopis danas se ne javljaju na telefon i ne odgovaraju na mailove. Cirkuliranje dopisa koje je porodica sahranjenog pokojnika na mjesnom groblju u Poljicima dobila je omogućilo da dospije u mediji, najprije u susjednoj Srbiji, a onda i ovdje kod nas u Hrvatskoj. Prvo što bih htio reći jeste da je riječ o jedinstvenom slučaju i reći ćemo da je za sada riječ o usamljenom slučaju i da ovakvih slučajeva do sada u Republici Hrvatskoj nismo imali. Da netko sa službenog naslova osporava pravo obitelji, porodici pokojnika da ga sahrani u skladu sa onim što je zajamčeno Ustavom ove zemlje, a to je sloboda u jeziku, pismu i vjeroispovijesti. Ovaj pokojnik je sahranjen po pravoslavnom obredu Srpske pravoslavne crkve. Srpska pravoslavna crkva ćirilično pismo ima kao svoje službenike. Srpska pravoslavna crkva ima ugovor sa Republikom Hrvatskom kojoj jamči slobodu djelovanja, koja uključuje i slobodu obreda i na jeziku kojim se obavlja i na pismu kojim se piše. Vi prostite, ali riječ je zapravo o načelnom pitanju jer i članak zakona o grobljima kaže da nadgrobni spomenici i natpisi ne smiju vrijeđati ničije nacionalne, vjerske, moralne osjećaje, pa razumijete da to se može dovesti isto u kontekst ove cijele priče. Da, naravno, mogao bih u tom slučaju reći da postoji čitav niz stvari koje vrijeđaju nacionalne osjećaje pripadnika srpske nacionalnosti u Republici Hrvatskoj. Na različite načine i na raznim mjestima. Ne idemo po grobljima i ne provjeravamo. Ponekad nešto kažemo kad se to dogodi u javnosti. Kad izađe u medijima na koje niko ne reagira. Što se tiče ovoga, preko se vam koju adresu. I provjera toga da li je sadržaj koji je tamo napisan nešto što treba ukloniti. Ni vaše pitanje nije pošteno u odnosu prema ovom slučaju, a nije i prema nama. Jer je to još jedan od načina kako nam želite začepiti usta. U stvari u kojoj mi ni luk jeli, ni luk mirisali. U kojoj se samo produžava spirala osveta i traži način kako da se produži. Ako mi možete razumjeti. Ako ne možete, živjet ću, to budem živio i dalje u skladu sa tom spiralom.